Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Brodsko-posavska županija provodi projekt Malo poduzetništvo velike mogućnosti koji je financiran iz Europskog socijalnog fonda. Radi se o još jednom u nizu napora za poticanje samozapošljavanja i zapošljavanja u poduzetništvu. Partneri na projektu su Razvojna agencija Brodsko-posavske županije, Pučko otvoreno učilište Nova Gradiška kao i Novogradiški industrijski park. Važan suradnik je i Hrvatski zavod za zapošljavanje, a vrijednost projekta je više od 112 tisuća eura. Specifični cilj projekta je osnažiti kapacitete ključnih dionika u poduzetništvu kroz program usavršavanja za samostalnog poduzetnika za nezaposlene osobe, unapređenje poduzetničkih znanja i vještina, kao i jačanje kapaciteta donositelja odluka u području poslovnog razvoja. U tijeku je izvođenje programa usavršavanja za samostalnog poduzetnika za 30 polaznika, a sve se završava u studenom ove godine. Mi gdje vidimo u stvari našu budućnost je upravo u malom poduzetništvu i upravo zato je ovaj namjenski tipski seminar u biti da mi osposobimo mlade ljude da budu poduzetnici, s druge strane da osposobimo one ljude koji već rade u poduzetništvu za donošenje pravih odluka i na kraju krajeva treća kategorija upravo oni ljudi koji već donose odluke, a da se tiču poduzetništva. Županijska uprava za ceste skreće pozornost vozačima teretnih automobila s priključnim vozilom o privremenoj zabrani prometovanja koje je stupilo na snagu 30. lipnja, a koje se odnosi na sljedeće dionice. Granica Županije Brodsko-posavske, Lađevac, Okučani, cesta Kosovac, Medari, Nova Gradiška, Staro Petrovo selo, Vrbova, Batrina, zatim Lužani, Gornji Andrijevci, cesta između Bartolovaca, Slavonskog Broda, Garčina i Vrpolja, Slavonski Brod, Trnjanski Kut i Oprisavci, Jaruge, Bukovlje, Slavonski Brod, te Donji Andrijevci, Divoševci, Velika Kopanica. Obilazna cesta za sve spomenute zabrane je autocesta A3, a vozači se upozoravaju da obrate pozornost na signalizaciju koja upućuje na zabrane na spomenutim dionicama. Zabrana prometovanja odnosi se na vremenski period od 30. lipnja 2014. do 30. lipnja 2015. i to u vremenu od 0 do 24 sata. Krajem školske godine djeci i mladima u Slavonskom Brodu nastoji se ponuditi aktivnosti uz koje će ljetni mjeseci proteći sadržajnije, korisnije, ali i zabavnije. U tome već dugi niz godina prednjači zajednica tehničke kulture koja svake godine organizira aktivnosti pod nazivom Ljeto u Brodu. Ono neće izostati niti ove godine, a program se predstavlja upravo u ovim trenucima na aerodromu na Elasu. Tom prilikom zajednica ponosno predstavlja učenike nagrađene priznanjima iz područja tehničke kulture. Tko su oni i što su sve ovog ljeta nudi u Slavonskom Brodu, doznajte u SB Info i Dnevniku. Sve je spremno za 23. memorijalni nogometni turnir Zvonko Mikolčević koji se ovoga vikenda igra na stadionu Strovići u Rušici. Organizator je nogometni klub Posavac koji ovaj tradicionalni spomen turnir održava u sjećanje na bivšeg člana kluba i prvog poginulog branitelja u Domovinskom ratu. Kao i prošle godine i ove će nastupiti dva kluba iz susjedne Bosne i Hercegovine te ponovno Cibalija i Marsonija, klubovi koji imaju najviše nastupa ali i osvojenih naslova na do sada održanim memorijalnim turnirima u Rušici. Prema tome 23. memorijal Zvonko Mikolčević u Rušici u subotu 5. srpnja od 18 sati otvaraju Olimpik iz Sarajeva i Marsonija, dok se nakon njih u 20 sati sastaju Vinkovačka Cibalija i Sloboda iz Tuzle. To je tradicija koju nema niti jedan turnir, možemo se pohvaliti s tim. Znači, to je jedini turnir koji ima takvu tradiciju da gaji takav jedan prvoligaški nogomet tolike godine. Naravno, to nije uopće lagano. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab, najviša temperatura zraka između 26 i 30 Celzijevi stupnjeva. Toliko o ovom pregledu vijesti, hvala što ste bili s nama, želimo vam ugodan nastavak dana.